gledajte, dešava se upravo ono što o čemu mi govorimo od samog početka mandata Tomislava Tomaševića, odnosno od onoga dana kada je počeo problematizirati mjeru roditelj odgojitelj, pa do dana kada ju je konačno i ukinuo. Dakle, sve to velik broj mjera, ali kao i do sada, sve sto projekti koji su u fazi realizacije, koji samo šta nisu realizirani, evo, čuli smo jučer u medijima, ja sam gostovao na jednoj televiziji sa Ivanom Kekin, dakle, na svetom duhu, sve je nešto u pripremama, sve se nešto realizira, ali kako da se realizira do kraja? Tako je s tim. Najavljuju se mjere, planira se ovo, planira se ono, a realizacija je. Prema tome, niko sretniji od mene, pošto ja naglašavam vrlo često sa ove govornice kako je interes građana grada Zagreba na stranačko pitanje, niko sretniji od mene. Na sve to što je najavio upao. Ali, nažalost, od svega toga neće biti ništa. Za svega nekoliko dana vidjet ćete koji ogroman broj djece će ostati neupisan i bit će vrlo zanimljivo vidjeti način na koji će Tomislav Tomašević ponovno, ono što trenutno gradonačelnik grada Zagreba, opravdavati svoje